Bok, ja sam Neda Parmać, a ovo je moj Eurosong HR Blitz intervju. Shake, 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 shake. Oh, more! Give me some more! Da, to je bila jedna od zabavnih transformacija. Nada, hope, vjera, believe i ljubav. Ma joj, smiješno pitanje, znaš šta, cijela moja karijera u Feminem, naša karijera je povezana s te tri emocije. Mi smo se stalno nečem nadali, stalno smo vjerovali i ulagali jako puno ljubavi u to. Samo se sjećam da sam ovako sjedila i gledala kako se skuplja lokvica od mojih suza. Bile smo tužne, mi smo isto očekivale bar finale, međutim evo, nismo dočekali. Pa mislim da ništa što smo mi mogle napraviti ne bi promijenilo ishod, ali neke stvari definitivno bi promijenila danas da mogu se vratiti u vrijeme. Jedna od njih je nastupala bi u cipelama, ne bi bila bosa. Druga od njih je možda bi malo skromnije pristupila cijelom tom projektu. Ja sam bila mlada, ma ja mogu sve, mogu svaki dan 100 proba i otva taj gore, punim. I onda dođe i skužiš da ne. Najiskrenije ne sjećam se uopće nastupa. Znači uopće se ne sjećam te 3 minute. To zaista nije tako. Mi smo po cijele dane probavali, čak na licu mjesta smo smišljali kako da nekako poboljšamo nastup. U zadnji tren smo pošli čak, vjerovali ili ne, fun fact, tražiti cipele za te haljine, ali ne, ništa nismo našli što je odgovaralo. Ne znam, evo, ono što meni najviše ostaje u sjećanju je druženje u sobi naše frizerke Maje Misirić, koja nas je cijelo vrijeme bodrila i zapravo ti trenuci u njezinoj sobi su meni definitivno ostali onako u najljepšem sjećanju. Od cijelog Eurosonga, pazi, ja u sobi sa svojom Majom. Ajme meni, ali da. Nikoliko. Nije mi pomoglo, ne. Mislim, možda mi je čak malo odmoglo jer sam bila preopuštena. Tad pogotovo jer sam znala da ne postoji to što mi možemo napraviti da bi utjecali na naš plasman. To je ipak tako, nažalost. Iako čak i tog nastupa iz 2005. se jako malo sjećam, bila sam premlada i to mi se desilo apsolutno neočekivano. Mislim da sam godinu dana živjela u nekom stanju šoka. Pa mi smo već prije te pjesme počeli surađivati s Branimirom. Mi smo i godinu prije bile sa pjesmom Poljupci u boji na Dori i znali smo da se želimo vratiti na Doru. Branimir je jednostavno došao i rekao imam pjesmu za ovu Doru, pustio nam melodiju, nas tri smo se rasvekmezile odmah i meni je još od Poljupci u boji zvonila fraza, odnosno stih sve je lako i ne bojim se. Imala sam tu lako je negdje u glavi i nekako se, evo, zahvaljujući Poljupcima nametnula baš ta fraza lako je sve za tekst koji smo Pamela i ja napisale. Da, mi smo htjele to tako jako. Mi smo čak i sa Poljupcima u boji išle pobijediti. Bez obzira na to što jesmo htjele pobijediti, ciljano smo išle na pobjedu, svejedno smo bile mislim, ne znam koliko se sjećate naše reakcije iz backstage-a, mi smo plakale. To je bilo napokon yes, Hrvatska nas je prihvatila. Napokon. Tako da. Uvijek idemo na pobjedu, pa svaki rezultat na kraju bude dobro došao.
Pa mi jesmo već pričale o ideji da se ponovo okupimo, međutim evo nekako uvijek nešto se dogodi da se to ne uspije izrealizirati. Kako smo svaka snimale posebno svoju dionicu, ja nisam ništa osjećala točno prilikom tog snimanja, međutim kada nam je Elvis to na kraju sve smontirao i kad se nas vidjela onako nas tri jedna do druge, počela sam momentalno plakat. Evo čak i sad dok pomišljam na tome, mislim to je jedan divan period, neizbrisiv. Mislim da to čak, evo, ne mogu pisati koliko mi je lijepo vidjeti nas tri zajedno i ja još uvijek vjerujem da ćemo jednog dana nastupati zajedno. Pa makar to bio jedan nastup, ne cijeli album, ali ja se još uvijek nadam. Poljupci u boji. Mrzim ovakva pitanja. Smiješ se, sve ti je jasno. Ne mogu izabrati dražu pjesmu jer jedna je ipak imala veći uspjeh i time je onako nekako teško da možemo osporiti ljepotu i uspjeh pjesme Lako i sve. Međutim, Poljupci u boji je nastalo u jednom periodu kada smo polako odustajale i od Feminem. Tad je bila i Nikol u bendu i svašta nešto se izdešavalo, nebitno. Pamela je bila u Beču, imala je neke svoje probleme, nebitno ni to. I ja sam imala pjesmu i rekao mi je Branimir, gledaj, napiši ti tekst. Onak, ok. To je bio prvi put da sam ja samostalno pisala tekst za grupu. Baš sam imala užasnu tremu i upravo zbog toga nekako mi ta pjesma možda mrvicu draža jer dok smo radile tu pjesmu čak smo dobivale nekakve negativne, znaš šta, puno priča oko te pjesme i puno kritika na račun i tog teksta unutar benda je bilo da zapravo ja sam rekla ne, to je ta pjesma, s tim idemo. I evo vidiš, došla je do te pozicije da je najdrža te godine. A, koji je odgovor? Nisam ništa konzumirala, obećajem. 8 u kilima. 2005. mislim da uopće nisam sudjelovala u organizaciji, iako znam da jesam, imam feeling da su me samo tu. Da, a 2010. sam ipak bila mrvicu prisutnija s glavom i mislim Lako je sve ipak pjesma koju smo mi pisali pa ipak malo više volimo tu stvar i očekivanja su bila malo veća. Mi smo te godine prijavili Feminem sa pjesmom Svi rastanci su klasika, prvo suze, a onda muzika. Ne znam jeste čuli ikad tu stvar, odite na YouTube, imate Feminem klasika. Nismo prošle, to je inače pjesma koju je napisao Miro Buljan za nas. I bili smo malo razočarane, baš smo se nadale lijepoj promociji i onda je nazvao Andrej Babić da ima pjesmu Zovi koja je već prošla u natječaj za BiH Eurosong i da treba trio koji će to izvoditi, jeste li za? Pa naravno da smo za. I odemo i pobjedimo. Pa znate šta, to je pitanje koje bi trebali postaviti Andreju Babiću, obzirom da je on autor teksta i glazbe. Međutim, ono što meni evo sad pada na pamet, da je to bio razlog tome je bio što je bilo 50 godina od Eurosonga. Mi smo isto tako svi bili jako iznenađeni što idemo na Euroviziju. On je naravno tekst pisao naknadno. Tako da mislim da je to to. Call me every time you're feeling lonely. A mislim ja se i danas poistovjećujem s tom frazom. Gle, zovi me kad god si usamljena. Ja sam tu Ivana i Pamela i Nika. Jako. Čak mislim da ni sama nisam tada bila svjesna. U jednom momentu je čak bilo upitno da li ću ja nastupati kao ravnopravni član benda. Moj vokal se čak istišao u nekakvom miksu, tako da ne budem ja. Mislim, to su takve gluposti. Evo, iskreno, ja danas kad se osvrnem na to, ne znam ni u koga bi uprla prst zbog toga. Žao mi je, jer očito ekipa nije bila svjesna koliko ja imam godina i koliko je to za mene sve nekako novo. Ali evo, preživjela sam.
Ne, pobjeda. Ne, nemam planove za Doru, još uvijek imam osjećaj da ljudi još imaju PTSP od mene i od Feminem. Pa znaš šta, mislim da sam obradila najdraže hrvatske pjesme u emisiji Eurosong od doma. A mislim, hold me now, Waterloo, I'll beat it. Iako, jedna od dražih je i pjesma koja je pobijedila kad smo se mi naticale You are the one. A mislim, Eurosong je prepun lijepih pjesama, tako da teško je izabrati. Nastup. Brzo. Engleskom. Lijevo ili desno oko? Lako je sve. Love you unconditionally.